Zujanje u snu, svrbež nakon uboda, nerijetko nas dovode do ludila. Riječ je dakako o napornim komarcima. Ako želite izbjeći buđenje usred noći kako biste se riješili dosadnog komarca i izbjegli ubode dok spavate, najpametnije je zaštititi dom. Građani mogu učiniti puno. Dakle, samom ispražnjivanjem posuda sa vodama koji se nalaze u njihovoj okolici, u njihovoj okućnici, može se smanjiti taj broj komaraca. U vrijeme najveće aktivnosti komaraca građanima se preporučuje zaštita postavljanjem mreža na prozore i vrata, nošenjem odjeće dugih nogavica i rukava, odnosno korištenjem kemijskih sredstava koja odbijaju komarce. Ne treba zaboraviti, komarci su na našem području najčešće molestanti, ali njihov broj koji kad se namnoži ljeti u mnogome otežava život građanima u samom Slavonskom Brodu. Upravo iz ovog razloga Županijski zavod za javno zdravstvo u suradnji s gradskom upravom na području grada Slavonskog Broda provodi program suzbijanja komaraca za kojeg će se izdvojiti gotovo 330 tisuća kuna. Vrijeme je sada kada treba djelovati larvicidnim tretmanom. Na području grada Slavonskog Broda mi smo do sada imali jedan larvicidni tretman i ustanovili potrebu za drugim. O tome smo obavijestili izvođača i grad i nadamo se da će se pravovremenim djelovanjem izvođača radova smanjiti taj broj komaraca. Do sada su već obavljena dva tretmana suzbijanja ličinki komaraca, odnosno takozvani larvicidni tretmani. Ugovorom za ovu godinu predviđeno je provođenje ukupno 6 takvih tretmana te jedan tretman tretiranja odraslih komaraca. Bananom protiv komaraca, da, i to je moguće. Nakon što pojedete bananu, unutrašnjom stranom kore namažete ruke i noge. Ovo je samo jedan od trikova kako se riješiti ovih napornih krvopija.